A što na sutrašnju utakmicu kaže Bruno Petković i kakva su očekivanja trenera Jakirovića, donosimo u sportskom dijelu Dnevnika. Do tada slobodno odgovorite na naše pitanje tko će pobijediti, Dinamo ili Rijeka. A tko ne voli trčati ili pješačiti, primjerice na vrh Sljemena, može i žičarom. Od danas besplatno. A to je inače najskuplje plaćena žičara u Europi. Je li doista besplatna, izračunala je Srna Biok. Sada do vrha Sljemena žičarom Zagrepčani mogu potpuno besplatno. Mnogi zato u vožnji prvi put. Idemo malo gore providiti prvi puta da se vozimo i tako da i on vidi. Tako. Super, evo, muž je predložio pa rekao idemo, a ona je već bila neki dan. Pa je se... tak je ispalo da nisam do sad nijednom bila, pa idemo. Evo ga, odošao. Jesi se već vozio žičarom? Nisam. Jel te strah ili jedva čekaš? Jedva čekam. Na šalteru je dovoljno pokazati osobnu, ali može se koristiti i pretplatna karta Zeta. Oni građani Zagreba koji imaju pretplatnu kartu Zeta ili imaju aktiviranu unutar mobilne aplikacije Moj Zet, na našim prodajnim mjestima, uz predočenje identifikacijskog dokumenta, dodijelit će im se kupon za besplatno korištenje žičare. Do sada je cijena bila 5 eura i 31 cent u jednom smjeru ili 9 eura i 40 centi povratna karta. Pa je besplatna karta velika ušteda, ako zvuči predobro da bi bilo istinito, to je zato što je. Troškovi održavanja, a tu je još i otplata kredita. Na godinu građani grada Zagreba ovu žičaru plaćaju 12,5 milijuna eura. Što znači da bi se baš svaki građanin grada Zagreba trebao na godinu provozati 3 puta u jednom smjeru kako bi mu žičara zaista postala besplatna. Odnosno trebala bi imati više od 2 milijuna vožnji na godinu da bi bila isplativa. Daleko je to od prometa koji zapravo ostvaruje. Prošle godine prodalo se 200 tisuća karata. Od ulaznica su samo 1,3 milijuna, mislim samo. To je 1/10 tog iznosa. I činilo nam se evo fair, budući da građani Zagreba i onako kroz proračun plaćaju ovu žičaru, da im onda damo besplatnu kartu. Nisam grad Zagreb, pa mi vjerujete na riječ. Oni s adresom izvan Zagreba i dalje plaćaju kartu, povratna je 10 eura. It's really big and we have like the same one in Poland, but it's definitely bigger here. Ja nisam iz Zagreba, pa nemam privilegiju besplatne žičare, pa smo ovaj put autom došli. No do vrha bi se autima mogao ograničiti put. Prošle godine na Sljemenu je bilo 150 tisuća automobila, za grad previše. Građani će biti pravovremeno obaviješteni, ali da, mislimo postepeno ograničiti kolni promet, odnosno pristup vozilima u vršnu zonu. Do kraja godine? Recimo do kraja godine. Uskoro će se i na donjoj postaji otvoriti dvorane s penjačkim stjenama, ali i kafić. A budući da se već plaća iz proračuna, žičaru će najskuplje platiti oni koji se baš nikada ne provozaju.